Dobro jutro! Dobrodošli u Celebrity Makeover. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo i velika sreća što je danas u emisiji moja draga prijateljica jedna vrlo, vrlo posebna osoba. Ona je pjevačica, glumica ili glumica pjevačica, jer kažu da je to glumica koja najbolje pjeva. Marija Borić, dobro jutro! Dobro jutro! Kako si? Dobra, ti? Kak si ti? Jao, pa presretan, ja si mi 6. puta gošća u proteklih 11 sezona Celebrity Makeovera. Puno ti hvala kaj me zoveš, uvijek lijepo provedemo dan, uvijek se lijepo zabavimo i uvijek to budu lijepa iskustva. Hvala ti kaj si me i ovaj put pozval, ali ja sam samo glumica koja voli pjevati. To da si sjajna glumica, to svi znamo. To da si sjajna pjevačica, to svi znamo. Pobjedila si Zvijezde pjevaju. Pjevušiš sjajno, pjevaš odlično. Kad će možda neki album? Kad mi ga neko napravi i nazove me i veli, evo Marija, ovo je tvoj album, mi bismo voljeli da ga ti snimiš, ja ću reći, nema problema, vrlo rado. Danas ćeš prvenstveno biti manekenka i znam da ti to odlično ide. Znaš da sam ti rekao da ću te dovesti na jedno fenomenalno mjesto. Pomalo sam ljubomoran što u My Dressing Roomu ovdje u Gundulićevoj se nalaze samo ženski sjajni odjevni predmeti. Danas je sa nama vlasnica Petra, naša Miss Supranational Hrvatske. Dobro jutro, Petra! Dobro jutro, Boris, dobro jutro, Marija. Drago mi je da ste došli u My Dressing Room. Petra, puno ti hvala kaj si nas ugostila i mene zanima kad si otvorila My Dressing Room i još ti se moram zahvaliti kaj si nas dopeljala u svoj ormar. Draga Marija, My Dressing Room je novo otvoreni dućan ovdje u Gundulićevoj 5. Mi smo ovdje tek nekih 2 mjeseca. 2 mjeseca, a već vas obožavamo. Ja sam jako nestrpljiv. Petra, jučer smo ti, ja i tvoja mama Željka odabrali sjajne kombinacije My Dressing Rooma. Zablistat ćeš. Izvoli u garderobu. Hvala. I dok čekamo vidjeti našu prekrasnu Mariju u prvom izdanju My Dressing Rooma, Petra, ja sam oduševljen. Pa opet imate sjajne nove modele. Tko je zaslužan za odabir ovako sjajnih kombinacija? Hvala ti, Boris, na divnim komplementima. Evo, odjeću ja biram. Bazirala sam se na visoko kvalitetnim materijalima i volim otkačeni džir, kako i ja se oblačim. Cijeli život sam u modi. Volim modu, obožavam, živim modu i tako sam se ja odlučila da imam vrstu odjeću koju nijedan dućan nema. Moje drage prijateljice, poznate celebrity osobe koje su već bile kod tebe u My Dressing Roomu su se oduševile. Međutim, evo ga, u nekoliko dana dobili smo nekoliko mailova žena koje su bile ovdje i oduševile se M materijalima, M dizajnom. Što reći, koje brendove imate? Dragi Borise, mi imamo visoko kvalitetne talijanske brendove, kao što je najpoznatiji naš brend Roberta Biaggi. Ona je jako otkačena, ima šik neki stil. Imamo Sandro Ferrone, Antonello Serio i još par nekih talijanskih brendova. Naravno da je poznato da su Talijani sjajni dizajneri, međutim sada ćemo vidjeti našu Mariju koja izgleda kako sjajno. Svi dobro znamo da si ti bila i Miss Supranational pre 3 godine. Kako je biti jedna misica? Prekrasno, Boris. I svakoj curi bi preporučila da se prijavi na izbor ljepote, jer danas biti Miss Supranational je nešto posebno. Predbožično je vrijeme, vani je jako hladno, a sada imam jedan zadatak za tebe koji nimalo neće biti težak, ipak si ti Miss Supranational. Pokaži kakvu bi jaknu trebalo nositi vani za ovo predbožično vrijeme. Izvoli. Petra, predlažem da pogledamo i drugi izlaz My Dressing Room i Marije Borić. Pa pogledajmo. Pogledajmo.
Kada u My Dressing Roomu odaberete svoju omiljenu odjevnu kombinaciju, vrijeme je i za torbu. Koje torbe imate? Dragi Borise, u našem dućanu My Dressing Room su visoko kvalitetne talijanske torbe Antonello serije. I Marija će pokazati jednu u trećem izdanju. Naša Marija, osim što je sjajna glumica, a i pjevačica, mogla bi biti odlična manekenka, jer sve joj sjajno stoji. Dok vidimo nju u zadnjem modnom izdanju, imate sjajne jakne, vani je hladno, kao što sam rekao, predstavi nam malo svoje jakne. Ovo su prekrasne jakne Roberta Biaggi, imamo tigrasti uzorak, isto tako imamo i krem uzorak, a ovo su drugi talijanski brend, nove sa krznom jakne, isto kao što imamo uzvono jakne. Petra, molim te, odmah spremi ovu jaknu, jer gošća će nam biti, a tko drugi nego Alka Vujica. Može? Pa ćemo ju iznenaditi. Može. Vidjeli smo četiri predivne kombinacije My Dressing Rooma i našu predivnu Mariju. Marija, što ti se najviše sviđa? Meni se najviše sviđa četvrta kombinacija, crni kompletić i tamno-sivi kaput od tvida. Ja se slažem, pravi si znalac, jer tvid je must have ove sezone. Naše stručno oko Petra, šta kažeš? Draga Marija, slažem se sa tobom i sa Borisom. Kaput je must have ove sezone i nadam se da ćeš ga nositi i iduće. Pa to sigurno, i ne samo iduće sezone, to je kaput koji se mora nositi i pokazivati. Marija, izvoli. Hvala. Petra, hvala lijepo. Hvala lijepo My Dressing Roomu. Kao što čujete, satovi kažu da je pravo vrijeme da idemo dalje. We'll be right back.